službeno nije mrtvo, dakle nisam odustao od njega. Znači, u čemu je problem? Studija utjecaja na okoliš je napravljena 1999. godine i tada je zaključeno da neće biti štetnog utjecaja na okoliš. Međutim, jednostavno okolnosti se mijenjaju, standardi zaštite okoliša 1999. godine sada nisu isti. To područje je sada potencijalno područje za Natura 2000, dakle za europsku mrežu zaštićenih područja i kao takvu, jednostavno na tom području ne možete raditi bilo šta, postoje određeni kriteriji. Europska banka za obnovu i razvoj je potpisala ugovor sa HEP-om da će financirati izgradnju ove hidroelektrane sa 80% sredstava, vrijednosti 123 milijuna eura. Ali s obzirom da Europska banka za obnovu i razvoj koristi javni novac, dakle to je javna Europska banka, ona ne može, ona ipak mora poštivati određene kriterije, tako da je to financiranje EBRD, Europska banka, uvjetovala dodatnim istraživanjima, dakle da se napravi analiza utjecaja na bioraznolikost, kako bi se, na neki način kako bi se pokrile ove rupe u, da znamo to tako, standardima zaštite okoliša između 1999. i sada. Ta analiza je napravljena, prema ovim nekim neslužbenim informacijama koji cure u medije, analiza je nepovoljna za HEP, dakle potvrđuje veliku bioraznolikost unutar špilje i zapravo kaže da, odnosno na neki način i sugerira da bi se od ovog projekta trebalo odustati. HEP je izjavio da će javno prezentirati ovu analizu, koju sada nije napravio. U tom kontekstu je ministar Zmajlović malo relativizirao mogućnost izgradnje ovog projekta, ali jedan od vrlo problematičnih stvari nije projekt, nego je zakon, dakle zakon o strateškim investicijama. To ste također imali prilike pratiti, pogotovo u drugoj polovici prvog mjeseca kada je zakon predstavljen javnosti. Znači, jedan od najspornijih dijelova tog zakona je članak 18 koji kaže da se za potrebe realizacije strateškog projekta može ukinuti status javnog dobra za vode, šume, poljoprivredno zemljište, za ceste i sl. I sad nekako obrazloženje koje je ministar Vrdoljak i jedan od autora tog zakona, Darko Lorencin, dakle, bivši direktor Istarske razvojne agencije i čovjek koji sudjelovao u pravnom potpisivanju ugovora za roku, kažu da, eto, jednostavno to je tu zato jer negdje je ucrtano zapravo da je na nekoj lokaciji potok, a potok je već davno suši i slično. Dakle, pokušavaju koristiti primjere nekih stvarno bizarnih situacija kako bi donijeli zakon koji omogućava vrlo velike, koji zapravo daje ogromnu moć u uski krug ljudi. I on su tu naravno vrlo velike zloupotrebe. Kako se velike zloupotrebe? Na primjer, u zakonu se kaže da bi neki projekt bio proglašen strateškim, on treba, njegova vrijednost treba biti veća od 150 milijuna kuna. Ili, znači ne mora biti to, ili, navodi se još neki 12 kriterija. Kaže, treba biti zadovoljni neki od kriterija. Uglavnom neke formulacije da ispada zapravo mogu biti zadovoljena samo 2 od tih 12. I su kriteriji vrlo neprecizni. Naprimjer, smanjuje nezaposlenost. Koliko smanjuje šta? Mislim, projekt koji će zaposliti dvoje ljudi također smanjuje nezaposlenost. To je strateški projekt koji treba imati urediti pred svima ostalima kojim se mogu kupovati javni dobro. Ili potiče izvoz. Koliko je to? Šta je izvoz? Koja je količina tog izvoza? I sad, temeljem ovih nepreciznih kriterija, tko odlučuje, znači tko prema zakonu odlučuje da li će projekt biti proglašen strateški? To je zapravo sve ostalo u rukama vlade. To je gleda tako da ako sam ja investitor i želim da moj projekt bude proglašen strateškim, ja dolazim u Ministarstvo gospodarstva. Kažem im, prezentiram svoj projekt i onda oni stavljaju ili ne stavljaju moj projekt na listu strateških projekata. Znači,
ministarstvo na kojem način čelo je sasvim jasno po logici stvari član vlade. I on sad, zapravo taj član vlade, tu listu strateških projekata daje povjerenstvo koje će onda voditi preporuku za vladu. Članovi tog povjerenstva su ujedno članovi vlade, dakle ministri. Članovi tog povjerenstva imenuje vlada. Dopušta se u zakonu da članovi tog povjerenstva budu i drugi državni službenici kojima su šefovi članovi vlade. I onda to povjerenstvo odlučuje da li će prihvatiti tu listu strateških projekata ili ne. Ako prihvati, onda daje preporuku vladi, to je samima sebi, da prihvati tu listu strateških projekata. S obzirom na ove neprecizne kriterije, zapravo odlučivanje šta je, šta nije strateški projekt je vrlo arbitrarno. Znači, sve po ovakvim kriterijima, stvarno bilo koji projekt može biti proglašen strateški. A ako bilo koji projekt može biti proglašen strateški, a neki, dakle, budu, neki ne, onda, dakle, ta arbitrarnost jednostavno otvara vrlo veliki prostor koruptivnom djelovanju. Također, nema nikakvih zaštitnih mehanizama. Dakle, ako ja kažem, eto, moj projekt će zaposliti, ne znam, 100 ljudi, ne znam, i temeljem toga bude proglašen strateškim projektom, i ja kupim po tržišnoj cijeni koja je kako tržište može odrediti vrijednost nečega što zapravo nije na tržištu, jer javno dobro nije na tržištu, pa kako onda odrediti njegovu vrijednost. Ali temeljem toga ja kupim neko šumsko zemljište i onda ne realiziram taj projekt, nego napravim nešto sasvim deseto, ovaj zakon mi to ne brani. Ovaj zakon od toga ne sprečava. Uglavnom, zbog toga, dakle, smo se za još nekoliko udruga pobunili protiv ovog zakona. A sad zapravo čekamo iduću situaciju kada će to doći na vladu i onda ćemo adekvatno reagirati. U principu to može biti bilo koji četvrtak, ne idući ili slično, tako da zapravo na neki način to i dežurstvo kad se desi da reagirati. Još jedan od vrlo problematičnih projekata je Plomin C. I sad zapravo tu imam par slajda vezano uz to. Znači, općenito utjecaj onečišćenja na zrak i na zdravlje. Pa procjenjuje se da zbog zagađenja zraka na području Europske unije očekivani životni vijek je smanjen za prosječno 8,5 mjeseci. To su podaci Svjetske zdravstvene organizacije. Sad, mislim, 8,5 mjeseci, ja ne znam, možda se to nekome može činiti malo, mislim da je to zapravo vrlo puno. Sad, vezano uz sam Plomin, ono što puno puta bilo spominjano, dakle, u suprotnosti je ovakve termoelektrane u suprotnosti sa prostornim planom, pa neću spominjati dalje sa tekstom, ali to su ti članci gdje se on vodi, dakle, članak 127, citat, nova termoelektrana Plomin, tu se zove 3, mora koristiti plin kao energent, pa onda dalje, energent za termoelektranu Plomin 3 mora biti plin. Pa zatim, opet u članku 33 jasno slijedi da maksimalna snaga te termoelektrane može biti 125 MW. I da, još 2007. godine tek je tražio izmjene prostornog plana kako bi se omogućilo upravo 500 MW, nije prošlo, pa su onda sad to nazvali termoelektrana Plomin C. U studiju utjecaja na okoliš je analiziran utjecaj, dakle, termoelektrane Plomin C i kumulativni utjecaj, ali samo on, dakle, koliko će biti emisija, ali nije analiziran kumulativni efekt sa već postojećim onečišćivačima. Znači, ako ja, ne znam, postoji neko područje gdje nema nikakvih drugih onečišćivača i ja napravim tvornicu i ne znam, gradim nekakve zaštitne mehanizme, pa vjerojatno, odnosno možda, taj utjecaj na okoliš neće biti tako strašan i zapravo je više manje prihvatljivo da napravim tu tvornicu. Međutim, ako tamo već postoji nekoliko zagađivača i onda još ja napravim jedan, a onda je zapravo kumulativni efekt dosta drugačiji.
u toj studiji utjecaja na okoliš, taj kumulativni efekt nije analiziran, na primjer, kombinacija zajedno sa rokom. Također, područje koje analiziramo u toj studiji je zapravo maksimalno 20 km. S obzirom na smjer vjetra, zapravo isključena je gore Primorsko-goranska županija, koja će također imati, do kuće će također ići onečišćujuće tvari. I sad, da, emisije iz termoelektrane Plomnice, dakle, dioksid, ugljični monoksid, sulfati, dušični oksidi. Ove čestice, dakle, lebdeće čestice su vrlo problematične, dakle, PM10 i PM2,5. 10 označava, znači 10 i 2,5 označava mikrometri, dakle, njihovu veličinu. Zapravo, ovi manji su opasni. Dakle, ovo je prikaz smanjenja očekivanog životnog vijeka zbog zagađenja zraka upravo tim lebdećim česticama. Najlošija tu situacija, dakle, države Beneluxa je to između 12 i 36 mjeseci. Za Hrvatsku u ovom sjevernom dijelu je to između 9 i 12 mjeseci, a južni dio je između 6 i 9. Osim tog negativnog utjecaja na zdravlje, zapravo ima i svoju ekonomsku problematiku. Dakle, prema ciljevima Europske unije, do 2050. godine sve zemlje će trebati, dakle, jednostavno dekarbonizirati svoju industriju. To znači da će trebati smanjiti emisije stakleničkih plinova za najmanje 80%, odnosno za 80 do 95%. I sad, za Hrvatsku, znači u Hrvatskoj je 90. godine bilo emitirano 31 milion tona CO2. I sad, ako se usvoji smanjenje od 80%, onda znači da 2050. što se sad čini daleko, ali ova termoelektrana ako se napravi, bit će u funkciji do 2060. To znači da 2050. maksimalno 6,2 milijuna tona se može emitirati na razini cijele Hrvatske. Ako dođe do smanjenja od 95%, to bude obavezno, onda znači da će Hrvatska smjeti emitirati oko 1,5 milijuna tona ugljičnog dioksida. E sad, prema podacima same studije, godišnje bi iz termoelektrane Plomin C bilo emitirano oko 2,6 milijuna tona. To znači da, ako dođe do smanjenja, to je puno brojke, ali nas nisam ne razumijem, ako dođe do smanjenja za 80%, onda samo iz Plomina C se od 2050. godine emitira 40% ukupno dozvoljenih emisija za cijelu Hrvatsku. Onda dolaze još drugi zagađivači i tu je on zapravo vrlo, to gotovo nemoguće ostati unutar dozvoljenih. Ako dođe do smanjenja od 95%, odnosno ako ovo bude dozvoljena količina, onda Plomin C već ne samo da popunjava cijelu dozvoljenu kvotu, nego i premašuje. E sad, ovih 80 do 95% jesu ciljevi Europske unije, ali još uvijek nisu obavezni. Iz dosadašnjih pokazatelja, od službenih želja i ciljeva Europske unije do obaveznih mjera, dolazi do nekakvog oslabljenja. Tako da moguće da to neće biti 80, 95, može biti